Bok, ja sam Tihana iz agencije Portun. Ovog sunčanog dana uživam u šetnji na jednoj od najljepših rovinjskih plaža. Danas ću vam pokazati nevjerojatan stan koji se nalazi na samo 3 minute hoda od ove plaže. Smješten u mirnom kvartu, udaljen svega nekoliko minuta ugodne šetnje kroz borovu šumu od Valsavi plaže, nalazi se ovaj svijetli i prozračan jednosoban stan. Stan ima prostranu terasu, svoje pripadajuće parkirno mjesto i prostoriju za ostavu u podrumu. Proteže se na 46 kvadrata te je slobodan i odmah spreman za useljenje. Hvala na gledanju, do sljedećeg susreta!